Prema službenim podacima popisa stanovništva u Hrvatskoj, gotovo 30% starije je od 60 godina. Upravo u toj dobi počinju se javljati prvi znakovi Alzheimerove bolesti. Pad je udjela mlađeg stanovništva, a to za nas znači da sa sve manje ljudi ćemo morati sve više brinuti o osobama sa demencijom, čiji broj, opet s druge strane, zato se povećava životna dob, će biti iz dana u dan, iz godine u godinu sve veći. Svake godine samo u našoj zemlji javlja se oko 3000 novih slučajeva. Bolest je to koja osim samog pacijenta pogađa čitavu njegovu obitelj i bližnje. O čemu je problem? Mi svi, zapravo kad god je nekome teško, mi ga tješimo. I kažemo nije to ništa, bit će bolje i bit će bolje. Nažalost, kada se počne razvijati Alzheimerova bolest, ona je terminalna i tu se ne može puno napraviti da bi otklonili, zapravo takvog lijeka još nemamo. Ono što se može, dodaje, prilagoditi je svoje ponašanje oboljelim osobama, pružiti im podršku, a ključno je i prepoznavanje prvih simptoma. Problem sa memorijom. No, to je ono što zamijetimo, ne možemo se sjetiti neke riječi i tako dalje. Doskočica kaže, nije problem ako se ne možete sjetiti, problem je ako uopće ne znate da bi se nečega trebali sjetiti. Karakterističan je i pad spoznajnih sposobnosti te neprepoznavanje vlastitoga okruženja. Zbog toga ljudi odlaskom u obližnji dućan u jednom trenutku mogu izgubiti orijentaciju i zapravo ne znati na koji način se trebaju vratiti kući. Ponekad idu na radno mjesto gdje već nisu, ne znam, 10 godina, a događa se da idu na prvo radno mjesto koje su došli i u kojem nisu bili, ne znam, 40 godina. Stoga je osnovna poruka mjeseca Alzheimerove bolesti što kvalitetnije pružanje poslije dijagnostičke skrbi. Uz najbolju volju i da liječnici imaju nepregledno vremena da pruže pacijentima, oni s njima se zapravo sastaju 2 puta godišnje na kontrolnim pregledima. Posao liječnika nije da ulazi u intimu osobe koja živi s nekom bolesti u kući. Za to su potrebne udruge. Udruge kao što je Lipa, naša nacionalna udruga i ostale udruge. Bez njih školovanog medicinskog osoblja, školovanih gerontodomaćica, dakle osoba koje pomažu u kući, jednostavno tu postdijagnozičku podršku nećemo moći pružiti kvalitetno. A s ciljem prevencije ove bolesti svatko može vježbati mozak. Najbolja vježba koja postoji je druženje i čavrljanje u grupi. Jer vi paralelno slušate šta drugi govori, šta drugi s drugim razgovara, da to komentirate, to govorite i tako. Nisu na odmetne križaljke i rebusi, a važnu ulogu u održavanju mozga u formi ima i čitanje.